naše škole, koji su se i ove školske godine predstavili na Županijskom dramu u Virovitici. Dobriša Cestić, balada iz Prednjača. Ili je na uglu trolejska lampa, svjetlost crvenkastu žutu, na debelo blato kristalima mota i dvije tri cijela na putu. I uvijek ista sirotinja uđe, djelatnicima naše škole, sretan dan škole. Dobrodošli na našu priredbu. Strpite se još malo, imamo naše učenike koji su osvojili jednu od prva tri mjesta na školskim natjecanjima znanja ili na županijskim sportskim natjecanjima, pa ćemo im podijeliti priznanja. Ali prije toga imamo i neke zahvalnice. A sada molim naše učenike koji su osvojili jednu od prva tri mjesta na školskim natjecanjima i znanja, da dođu svi brzo gore s ove strane, a s ove učenici sportaši koji će također dobiti priznanja za županijska natjecanja. Oni će to brzo časkom učiniti, ajmo svi gore, da vidite koliko ih ima. Pa ćemo onda dati jednog od predstavnika. Evo, molim vas još jedan pljesak za sve naše učenike. Vidimo se do godine. Laku noć.